Dobar dan, dobrodošli na još jednu presicu udruge Franak. Evo, ja sam Elvis Sudar, predsjednik upravnog odbora udruge Franak. Sa mnom su gospođana Herman, naša aktivistica, i Goran Aleksić, koordinator pravno-ekonomskog tima udruge Franak. Danas smo se našli ovdje da izvijestimo javnost da smo podignuli kaznenu prijavu protiv agentice vlade koja je lažno svjedočila na sudu Europske unije. Svjesni smo da je građane Republike Hrvatske opljačkao strani kapital i on je išao svojom pohlepom nemilosrdno i iskoristio je priliku. Ali gore od toga je kada građane izdaju oni koji bi se trebali boriti za njih, a ne služiti stranom kapitalu. Vlada, čiji je predstavnik prozvana gospođa, cijelo vrijeme potura teoriju da smo sa konverzijom obeštećeni, a konverzija nikako nije bila obeštećenje. Konverzija je ponudila neku slamku spasa, socijalna mjera, tek toliko da se može preživjeti kad je ta omča kredita vezanog u švicarski franak počela sve jače i jače stezati hrvatske građane. Nažalost, evo i danas na Mirogoju 3 sata bit će sprovod jedne naše članice koja je podlegla, nije dočekala pravnu zadovoljštinu, nije dočekala obeštećenje. Krediti u kojima je bila sigurno su ostavili traga na njenoj bolesti. Ovom prilikom izražavam sućut obitelji u ime udruge Franak. Ovi naši krediti koje smo mi podigli u dobroj vjeri i nadi u vraćanje, znači bez neke fige u džepu, pretvorili su se doslovno u nešto, u uteg koji je nas i naše obitelji evo već desetljećima stišće i pokopava. Koji su konvertirali CHF kredite pravo na punu restituciju ukoliko konverzijom ta restitucija nije provedena. I onda je Vlada Republike Hrvatske imala dužnost dati svoje očitovanje o tome postavljeno pitanje. Agentica Vlade Republike Hrvatske potpisala je prijedlog sljedećeg odgovora. Odgovor kakav Vlada Republike Hrvatske smatra ispravnim glasio: članak 6. stavak 1. direktive 93/13 treba tumačiti na način da mu se ne protivi nacionalni zakon temeljem kojeg je provedena konverzija ugovora o kreditu, a potrošač je slobodnim i informiranim prihvaćanjem ponude za sklapanje sporazuma o konverziji izrazio volju da ništetne odredbe u valutnoj klauzuli i u promjenjivoj kamatnoj stopi zamijeni novim odredbama i to s retroaktivnim učinkom, čime se odrekao od pozivanja na ništetnost odredbi uklonjenih iz ugovora. Prljavo, bezočno laganje u ime Vlade Republike Hrvatske. Prljavo i bezočno laganje. To je sve što mogu reći.